probaš negdje, vrati se i vrati se nazad, ide u ovu. Ali mora ići prvo na ovu. Prvo probat, razumiješ? A vidite tamo. Dakle, svi vozači prijave na šampe. Moram prijaviti se. Pročitat ću vozače, prema najavi još se samo jedan nije prijavio pa ću vidjeti ko je tu. Dakle ovako, Balaš, Orešković, Josipović, Ivan Netić, Španjević, Saša Šerčić, Zavadil, Pevek, Borkovac i Marko Kopić. Poslije još nije prijavio, navodno još jedan vozač pa ga molim da dođe ovdje. Pod ovaj sunčan na Ožujsko, prijavit se.
skupo, rekao. Daj još to ja probam. Eto ti je jebate ona. Thank you.
Za crnu kroniku je... Thank you.
se pripremi. Nemoj mi se šuljati sa strane, ljudi, ljudi nos jako veliki.